Poštovane ministrice, ministri, zastupnice, europski zastupniče, poštovani i dragi predsjednici naših zajednica, zajednice žena, zajednice hrvatskih branitelja, cijenjeni državni dužnosnici, naši dragi gosti iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, iz Grčke, iz Nove demokracije, potpredsjednice JEP-a, potpredsjednice Judita, kako se tamo sakrila tako, međunarodna dužnosnica. Lijepo je vidjeti da mladež nastavlja tradiciju seniora HDZ-a, to da su nam u međunarodnim forumima uglavnom žene, što je jako lijepo i dobro i tu vas sve zajedno pozivam na angažman. Max kaže da mladež HDZ-a trenutno ima oko 20.000 članova i članica, što je naravno jako dobro i vi ste zaista ona ključna snaga i budućnost najveće stranke u suvremenoj hrvatskoj političkoj povijesti, stranke koju je utemeljio Franjo Tuđman, čijih smo evo 24 godine danas je napustio, obilježili 10. prosinca. Tako veliki broj članica i članova mladeži HDZ-a govori prvo o snazi stranke, o njenoj privlačnosti za mlade ljude, a drugo o vašoj snazi. 20.000 članova diljem Hrvatske znači da nema nikoga tko je snažniji, veći, organiziraniji, prisutniji, rasprostranjeniji u svim županijama, gradovima i općinama Hrvatske. To za vas predstavlja i plus, ali i veliku odgovornost. A to znači da ako vas je tako puno, da se to mora vidjeti. Mora se vidjeti u dva segmenta. Jedan je sa vašim političkim inicijativama, angažmanom, guranjem institucija vlasti na svim razinama, pa i unutar stranke, da sve ono što smatrate da može i treba biti bolje ili suvremenije, tako uistinu i bude. I drugo, da svako od vas bude vidljiv. Ako ste se uključili u politiku, onda zaboravite na anonimnost, onda se nemojte baviti politikom. Radite nešto drugo, bavite se biznisom, obrazovanjem, obitelji, svim onime što ne podrazumijeva javni angažman, koji podrazumijeva u današnjem komunikacijsko-internetskom svijetu i izloženost. Izloženost podrazumijeva hrabrost, podrazumijeva odvažnost, podrazumijeva izražavanje svojih stavova tamo gdje se vaši vršnjaci uistinu u realnom svijetu, a on je danas i virtualan, najviše i nalaze. A to su društvene mreže, to je komunikacija koja je primjerena vašoj generaciji i zato od vas očekujem snažan angažman i to jako puno vas, a ne da u varijanti da neko vas od ovih političkih protivnika ili botova napadne, onda se svi preplašimo i nestanemo i molimo Boga da nas više niko ne gadi po društvenim mrežama. Ako ste svi angažirani, ima vas puno, nema vas ko pobijediti. Ako krene jedan, ostali gledaju, onda vam neće biti ugodno. I to je recimo ono što ja govorim sad već generacijama mladeži, govorio sam kad je Bilaver bio predsjednik, govorio sam kad je Vidiš bio predsjednik, govorio sam Maksu u prošlom mandatu, govorio vam i sada. To je element u kojem ja iz mog kuta gledanja intenzivnog onoga što se zbiva u svim segmentima hrvatskog društva nisam zadovoljan sa javnim i političkim angažmanom mladeži. Tu morate napraviti po mom sudu ne 100% više nego 10.000% više od onoga što je trenutno. I to se vidi. To je lako vidljivo. Otićemo sad na Twitter. Evo Marko će sad objaviti jedan Twitter da ja držim govor. I sad ćemo gledati koliko će vas to lajkati u idućih pola sata. Test. Munjevit. Da vidimo jeste vidljivi ili niste. Broj jedan test. Ako tu vidimo da vas nema, znači nema eha onoga što politički radi. To da lajkate jedne druge, da ste na vlastitim sastancima, to je easy. To može svako, to mogu i stručne udruge. U političkom angažmanu, politička poruka, cilj, ugriz ako treba, politički napad ako treba, uvijek argumentirani u granicama kulturne komunikacije, ali angažman. I zato je moja prva poruka vama vidljivost, izloženost, a ne anonimnost. Inače, bavljenja javnim poslom nema. Poruka broj dva. Uloga HDZ-a danas u hrvatskoj politici. Tomo i Gordan su dobro rekli koliko je HDZ važan, bitan za suvremenu
hrvatsku političku povijest. Nema stranke u srednjoistočnoj Europi koja je ostala ovako snažna i utjecajna i koja i dalje dobiva tako veliko povjerenje birača i okuplja relativnu većinu hrvatskoga naroda oko svojih ideja, svojih programa, kao što je HDZ. Jedinstven slučaj. Ne postoji nijedna druga stranka u nama susjednim zemljama koja je jednako snažna i danas, kao što je bila u vremenu 89. 90. prekretničkom vremenu za Europu, za svijet, za Hrvatsku, u demokratskim promjenama, padu Berlinskog zida, padu željezne zavjese, demokracije, ljudskih prava, vladavine prava, tranzicije u socijalno-tržišno gospodarstvo, obrane od agresije velikosrpskog Miloševićevog režima, oslobađanja okupiranih područja, reformi, izgradnje institucija, NATO članstva, EU članstva. U tom pogledu nema ni jedne druge stranke koja je tako dugo predvodila kapitalne političke procese. Procese koji su počeli i prije nego što se većina vas i rodila. Što je vrlo važno da razumijete. Kontekst današnji. HDZ u odnosu na oporbu. Postoje dvije skupine političkih stranaka koje se ne slažu s onim što mi radimo, koje žele i vide neku drukčiju Hrvatsku, neke druge vrijednosti i koriste politički prostor da nas kritiziraju. Analitički gledano moramo vidjeti ko su ti akteri i što oni govore, da bismo mogli pozicionirati sebe, svoje vrijednosti, svoj program, pa i svoje djelovanje. Pojednostavit ću to i staviti ih u skupinu stranaka koje su lijevo od nas, dakle krajnje lijevo, poput stranke koja vlada u gradu Zagrebu o kojoj je govorio Mislav. Lijevo jedno, lijevo drugo, SDP 1, SDP 2, nekoliko kamufliranih isto lijevih stranaka koje se nastoje predstaviti da su nekakav centar, a nisu, nego su također lijeve stranke, nekoliko liberalno-lijevih stranaka i to je recimo lijevi spektar politički. Desnije od HDZ-a su stranke poput Mosta, Domovinskog pokreta, Suverenista, još nekih manjih stranaka koji krase dvije karakteristike, odnosno ne krase ih, nego ih recimo to tako obilježavaju. Prva i najvažnija je da većina tih stranaka nije postojala u najbitnijim političkim procesima i zbivanjima za Hrvatsku. Nije ih bilo. Nije ih bilo pri osamostaljenju Hrvatske, nije ih bilo u vremenu Domovinskog rata, nije ih bilo u vremenu ostvarivanja članstva u NATO-u, ostvarivanja članstva u Europskoj uniji. Nisu postojali. A kad su i postojale ovim bitnim procesima, nisu participirale, dapače, najčešće su bili protiv njih. Dakle, u svemu što je važno za Hrvatsku ovakvu kakvu danas živite, te stranke koje danas na sceni postoje desni od nas nisu postojale ili nisu participirale. E sad, ako nisi postojao u vremenu strateške suverenističke politike Franje Tuđmana 89., 90., 91. i 92., a ona podrazumijeva stvaranje države i njeno međunarodno priznanje, onda ja razumijem da neko takav se sjeti suverenizma 30 godina kasnije. Kao da neko ne prati modne trendove, nego se sjeti nečega što je bilo in 89. Pa mu je to sad fora. Malo su ovako retro, ali u substanci nema ništa bitnoga za reći. Ako pritom uzmemo da je veliki broj tih aktera svojevrsna skupina ljudi koji su nekad bili u HDZ-u pa su otpali. Ako otpadneš iz matice, malo si frustriran, to je prvo. Htio bi se negdje realizirati i ostvariti, onda žestoko kritiziraš ovo zbog čega si ti nešto i postao, u smislu da ljudi znaju da postojiš. To je inače jedna krasna osobina. Pljuvat na vlastitu prošlost. Se me dobro razumijem. Dakle, dvije varijante. Jedna, nisu postojali, dva, neidentificirani, tri, nerijetko frustrirani s ambicijom da grickaju stranku zbog koje ljudi i znaju da postoje ili zbog koje su uopće dobili neku vidljivost na političkoj sceni.
I sad što oni govore u vezi HDZ-a? Danas teško je reći protiv smo Pelješkog mosta. Teško je reći protiv smo koridora 5C koji Hrvatsku Baranju integrira u mrežu hrvatskih autocesta, Beli Manastir Osijek i sad će biti Beli Manastir Ivan Darda za 15 mjeseci gotovo. Teško je reći protiv smo LNG terminala na Krku, premda to SDP i neki njihovi i puleni i pulenice i dalje govore i govorili su godinama, kad ti taj LNG terminal priušti energetsku sigurnost i neovisnost, praktički u okolnostima krize za koju niko nije mogao ni zamisliti da će biti tako velika nakon ruske agresije na Ukrajinu. Teško je biti protiv dovršetka Istarskog ipsilona i druge cijevi tunela Učka, koju četverotračnom autocestom spajaš u mrežu hrvatskih autocesta. Teško je isto tako biti protiv više namjenskih borbenih aviona Rafal koji ne iz korijena mijenjaju sposobnost hrvatskog ratnog zrakoplovstva, nego nas dižu na razinu najjačeg ratnog zrakoplovstva između Grčke i Njemačke na ovom prostoru. Teško je biti protiv toga. Kad malo bolje promisle, jako je teško biti protiv ulaska u šengenski prostor. Jako je teško biti protiv članstva u europodručju, unatoč ovim sitnim štucanjima oko rasta inflacije u kontekstu velike krize, sve će se to stabilizirati, dovesti u okvire i Hrvatska sa dvije noge duboko u najužem krugu dublje integracije Europske unije ostvarila svoje međunarodno pozicioniranje sa europskim stabilizacijskim mehanizmom, sagradila sebi sigurnosnu mrežu da je otporna na sve vanjske krize i šokove u ekonomskom i financijskom smislu i da nikada neće biti sama u toj krizi. Baš nikada. Baš nikada. Teško je biti protiv nikad boljih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. Nema više viza, ušli smo u globalni program za ulazak u SAD prije nego mnogih članica Europske unije, izrazito razgranata suradnja u obrambenom području, izrazito razgranata suradnja u području energetike. Dakle, potpuno integrirani u zapadni, civilizacijski, politički i ekonomski prostor. Na pragu članstva u OECD-u, jedine organizacije koja još ostala da joj pristupimo, te pregovore vodi ministar Grlić Radman, oni će biti završeni na način da ćemo u prvih tri mjeseca 2026. ostvariti to članstvo. E sad, protiv čega se može biti kada ste u oporbi i kada shvaćate da Hrvatskom upravlja vlada i parlamentarna većina u kojoj je povjerenje tako čvrsto i snažno, a snažno je zato jer vjerujemo jedni drugima, jer dijelimo politike koje dovode do ostvarenja strateških ciljeva. Onda ostaju dvije teme. Jedna vječna tema da su svi u HDZ-u lopovi. To je najlakše. Ne moraš ići u neku veliku političku akademiju da bi nekom zalijepio etiketu da je lopov. To je najlakše. Ponavljaš to milijardu puta ako treba i onda će nekome to sjest i još ako se to fortificira medijsko-internetski, dobro se sedimentira i slegne, dio ljudi će stvarno reći da su svi u ovoj dvorani i ovdje lupeži. To je jedna od pista. Nju mahom koriste lijevi, a ponešto i ovi neidentificirani i nepostojeći do prije par godina desni. I druga tema, svi u HDZ-u su veliki izdajnici. Zašto? Jer 2023. i 4. surađuju sa predstavnicima nacionalnih manjina, a osobito sa Srbima u Hrvatskoj. I to je sve. To je cijela politička umotvorina oporbenih stranaka koja doživljava svoje podteme i varijacije, ali imate samo dvije. Ili lupeži, ili izdajice, jer surađuju sa Srbima u Hrvatskoj. Kao da su se sad probudili svi na jedan put 30 i nešto godina nakon demokracije i slobode, pa se ne sjećaju da je u vladama predsjednika Tuđmana, odnosno njegovih premijera, bilo predstavnika Srba u Hrvatskoj,
Da su u ranijim vladama HDZ-a predstavnici Srba u Hrvatskoj također imali mjesta potpredsjednika vlade, da su u ovim vladama koje nisu bile predvođene HDZ-om isto participirale manjine i Srbi u Hrvatskoj. Ali ne, to prije nije bio problem, što smo bili bliže ratu i ratnim traumama, to je bilo tolerantno, ali je problem sada. Kako? Kako je to problem sada? Kome to može biti problem? Ko su ljudi kojima je to problem? Danas. A pritom takva politika povjerenja prema nacionalnim manjinama u vremenima našeg mandata je dovela do kojih pomaka? Pomak broj jedan. Po prvi put u Srbiji predsjednik DSHV-a, Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine, ministar u vladi. To prije nije bilo. Jedan put Hrvat ministar u vladi Srbije. Do neki dan Adrijan Vuksanović, ministar u vladi Crne Gore. Trenutno Borjana Krišto, predsjednica vijeća ministara Bosne i Hercegovine. E sad, ono što je jako važno, nisu ti ljudi postali ministri zato što manjine u hrvatskoj vladi i u Hrvatskom saboru surađuju sa HDZ-om. Naprotiv, naša relacija sa političkim strankama manjina u Hrvatskoj je isključivo naša. Nije nikakva trgovina s Beogradom ili nekim drugim gradom u regiji. To je naš odnos, naše povjerenje, naš dijalog i naše vrijednosti. Dakle, to je izvorna naša suradnja i politička volja. A to da je ta suradnja tako stabilna, čvrsta uz povjerenje, to stvara preduvjete i u drugim nama susjednim zemljama da se Hrvate gleda bolje nego što bi ih se gledalo da nema takvog modela suradnje. To je jako važna poruka. O tome možda prerijetko govorimo, ali je vrlo bitno da razumijemo zašto je to tako. E sad, ako su te dvije piste u biti jedino što oporba nama zamjera, onda je na nama da mi uporno ponavljamo postignuća, uporno, koja mediji čak kad o njima govore više ih ni ne prenose. Ako ne gledate live u ispisu tih mojih recimo presica gdje namjerno ponavljam ta postignuća, stavit će tri točkice. Opet se hvali. Razumijete? Znači ponavljati da, primjerice, u ekonomskom smislu, Hrvatska da 7,2 milijarde eura da bi kroz neviđene krize COVID-19 i energetske krize, inflatornih pritisaka, socijalnih pritisaka, uzrokovanih vanjskim faktorima, cijelo društvo prošlo kroz tu krizu zajedno, to više nije tema. Nije tema da je 800 tisuća ljudi u privatnom sektoru dobilo plaću od države, odlukom vlade, putem Hrvatskog zavoda za zapošljavanje svojim poslodavcima u vremenima kad bi zbog COVID-a većina tih malih firmi i obrta propala. Oporba je rekla na proljeće 2020. bit će 400 tisuća nezaposlenih u Hrvatskoj. Jel se to dogodilo? Se dogodilo to? Recite slobodno, se dogodilo? Nije. A zašto se nije dogodilo? Zato što smo vodili politiku državnog intervencionizma. Jer smo pokazali koja je uloga države u krizi. Stali iza gospodarstva i stali iza radnika. I isplatili plaće u privatnom sektoru za 800 tisuća ljudi. Ne u državnom sektoru, u privatnom. I kad dođete, a to mi radimo često, idemo po Hrvatskoj pa vam obrtnici ili manji vlasnici kompanija kažu, čujte, da nije bilo one pomoći u COVID-u, nas ne bi bilo. Ovi ljudi koji tu gledate sada u našim pogonima ne bi bili radili. E to znači da smo pokazali ulogu države u krizi, vodstvo, znanje i način kako da tu krizu riješimo. Što se dogodilo na ekonomskom planu zadnjih nekoliko godina? Ajmo samo o apsolutnom iznosu rasta BDP-a. Od 2011. do 2015. BDP u apsolutnom iznosu je narastao za 2 milijarde eura. U našem mandatu od 2016. do 2023. za 20 milijardi eura.
za 20 milijardi, od 47 na 67 milijardi eura. BDP per capita je narastao sa 11,5 na 17,5 tisuća eura. Dakle, po stanovniku. Plaće, prosječne i medijalne, veće za 50%. Mirovine povećane ne samo indeksacijom, nego izmjenama zakona, posebnim dodacima, obiteljskom mirovinom, povećanjem najmanjih mirovina, vraćanjem onih oduzetih postotaka koji su uključili tomo i hrvatske branitelje, i to dva puta po onih 10%. I time stvorili preduvjete za veći standard. Kako se to reflektiralo primjerice u onome što je dio i socijalne politike i naknada? Povećane rodiljne naknade, povećane roditeljske naknade, povećani osobni odbici, porezne reforme, rasterećenja. Max je govorio o tome da vi mladi do 25. ne plaćate porez na dohodak, od 25. do 30. 50%. Da u prosjeku mladi dobiju 611 eura godišnje povrata poreza. To nije mali iznos. To su sve politike kalibrirane i usmjerene da dignemo ekonomski i socijalni standard naših građana. Ako pritom zemlja koja je 2016. imala svoj kreditni rejting 4 stupnja niži nego što je danas. Zamislite se sad u 8. razredu, tad ste bili u 4. ili 5. I sad imate dobre ocjene da ćete upisati najbolju srednju školu, recimo, jer imate pozitivne izglede u kreditnom rejtingu, investicijskom, po sve tri agencije, koji nisu nikakva štela ili nekakav prijatelj HDZ-a, pa će nam progledati kroz prste ili vladi i reći, evo, vi ste dobri jer se poznamo i pijemo kavu. Ne, su ljudi koji nas godinama promatraju, gledaju kakvu politiku vodimo, koja su nam sidra, koji nam je smjer, koja nam je busola, kud mi to idemo. I oni su sve to prepoznali. I odgovorno upravljanje javnim financijama, i porezna rasterećenja, i euro, i europski stabilizacijski mehanizam. I ako mi u takvom kontekstu, Hrvatsku, na međunarodnom i financijskom kontekstu, ne samo dignemo na način da smo ju otvorili za one investitore koji nas uopće nisu imali na svojim ekranima dok nismo digli investicijski rejting gdje smo sada, mi smo testirali povjerenje hrvatskih građana i hrvatskih institucija u državne financije. I početkom ove godine izašli sa narodnom i državnom obveznicom. Razgovarali smo tada na vladi. Biće dobro ako bude oko 500 milijuna eura koje ćemo prikupiti od građana. Kad tamo milijarda i 350. Milijarda 350 milijuna eura investicija hrvatskih građana u obveznice hrvatske države. Prvi takav potez, otkad postojimo, narodnih obveznica koji pokazuje što? Da naši građani vjeruju u našu politiku, vjeruju u hrvatsku državu. I da pače, uložili su svoja sredstva, jer im je bolje da su uložene u državne obveznice nego da budu štednje u komercijalnim bankama. Sad smo nakon nekoliko mjeseci ponovili tu vježbu sa izdavanjem trezorskog zapisa i omogućili građanima da i u njega ulože. Tamo je bila kamata 3%, ovdje je prinos 3,75. I ovdje smo rekli, ako bude oko 450 milijuna eura, bit će dobro, nakon par dana 975 milijuna eura. Duplo više od onoga što smo planirali. Dakle, u jednoj godini, kada uđete u Schengen, uđete u euro, nosite se sa krizom, borite se sa inflatornim pritiscima, vi izdate obveznicu i zapis i u dva navrata reakcija bude tamo skoro 200% veća, ovdje 100% veća od očekivanja. E to je ohrabrujuće. To je dobar potez. A pritom smo prije nekoliko godina na razmeđi naša dva mandata za ovo desetljeće osigurali 25 milijardi eura europskih sredstava. Dio bespovratnih, dio izrazito povoljnih zajmova. I to govori da smo stvorili okvir. Stvorili smo razvojni okvir u četvrtom desetljeću hrvatske demokracije. I taj razvojni okvir, kojeg provodimo kroz nacionalnu razvojnu strategiju, će u godinama pred nama imati 4 temeljne piste rada. Prvi je demografska revitalizacija. To je
strukturni problem hrvatskog naroda i hrvatskog društva. Nismo jedini, o tome smo govorili početkom ovoga tjedna na jednoj velikoj konferenciji u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici, a govorit ćemo i krajem ovoga tjedna kada ćemo na Vijeću za demografsku revitalizaciju, što je za vas mlade posebno važno, pustiti u javno savjetovanje strategiju demografske revitalizacije Hrvatske. Druga pista je dekarbonizacija, tema koja zaokuplja mlade diljem svijeta, ne samo vas. Vi ste svi u biti u političkom smislu generacija koje su klimatske promjene, dodatni staklenički plinovi, globalno zatopljavanje, energetska tranzicija, postupno napuštanje fosilnih goriva i prelazak na obnovljive izvorne energije, najvažnija tema. To je tema broj jedan. Ja kada gledam i pratim angažman politički vidljivih mladih globalno u Europi i u svijetu, onda su to ove teme. Teme zelene tranzicije. I tu upravo vi trebate dati impuls vladi, pa i stranci, za formuliranje takvih politika. Treća pista je digitalizacija. To je ono o čemu sam rekao na početku. Morate biti vidljivi u tom virtualnom svijetu, jer je digitalna tranzicija put jedini mogući da ulovimo korak sa četvrtom industrijskom revolucijom, da možemo uopće pratiti što radi umjetna inteligencija, kako ju regulirati, jer koji je ključni problem danas? Evo, ovdje je Karlo, Vijeće, Komisija, Parlament donijeli su nedavno akt koji se odnosi upravo na to područje, ali što je realnost? Realnost je da su tehnološki giganti, njihovi eksperti, toliko brzi da međunarodne organizacije, regionalne organizacije, države, regulatori, zakonodavci i vlade kaskaju za tehnološkim napretkom. Prvo se nešto pojavi, pa onda to reguliramo. To je realnost. I ta prilagodba tako munjevitom tehnološkom razvoju, koji nije neki apstraktan razvoj, to je razvoj koji ima utjecaj na vas, vaš izbor zanimanja, vaš izbor fakulteta, vaš izbor usavršavanja, vaše opće pozicioniranje na tržištu rada. Bez da imate sliku mijenjajućih radnih mjesta i to rapidno u desetljećima koje su pred nama, vi nemate dobar izbor čime ćete se baviti, u što ćete uložiti svoju energiju, svoje znanje, svoju pozornost. I zato je digitalizacija i države i društva, naročito gospodarstva, jedan od temeljnih ciljeva za ovo desetljeće. Četvrti element je obrazovanje. O njemu je govorio Max. Točno je. Mi ulažemo u obrazovnu infrastrukturu, predškolska dob, osnovne škole, srednja škola, fakulteti, sportske dvorane, sada kombinirano nacionalnim resursima, nacionalnim planom oporavka i otpornosti, redovitim proračunskim sedmogodišnjim okvirom, oko 2,7 milijardi eura u obrazovnu infrastrukturu. Nikada više. To je ulaganje bez presedana. Ulaganje koje treba stvoriti pretpostavke da naši mladi od predškolske dobi pa do preko osnovne i srednje škole do fakulteta steknu opća i posebna znanja, da svo to ulaganje ima smisla kada oni izađu na naše tržište rada ili globalizirano europsko tržište rada sa svojim znanjem i svojim vještinama. To je bit. Dakle, država stvara preduvjet infrastrukturni i u pogledu obrazovnih programa, dakle kurikuluma, i kombinacija toga vas, još ove mlađe nego što ste vi, sutra čini konkurentnima na europskoj globalnoj razini. E sada, jedan mali primjer, jer je ovdje Marija Vučković. Mali case study recentan za politiku, za poduzimanje mjera i za političko-komunikacijsku bitku za ono što je ispravno. Jeste li vi svi pratili slučaj afričke svinjske kuge? Ima li neko da nije pratio to? Ste svi pratili? Ajmo test pitanja. Koliko je prije nego što se kuga pojavila bilo praščića u Hrvatskoj? Ko zna? To je dobro, ali zna li neko egzaktan broj? Ajde, pazite, to je tema koja je u anketama jedne od televizija došla na 13% interesa hrvatske javnosti. Ko zna broj
Praščića, osim Marije i članova vlade, koje smo imali, nemojte gledati sad na mobitel, koje smo imali prije izbijanja afričke svinjske kuge registriranih. Judita isto ne smije reći jer zna. Ima li ko da zna? Koliko? Hladno. 147. Škrto je to, mi smo... Bilo je oko 800 tisuća. A ovo je jako zanimljivo. Pazite, najvažnija tema, vi ste politički angažirani ljudi koji pratite medijski prostor i niko ne zna koliko je bilo praščića prije afričke svinjske kuge. To je super poruka. Znači da je takva kakofonija u eteru da vi najbitniji egzaktni podatak niste uspjeli razabrati. Ajmo sad drugo pitanje. Što mislite medijsko-internetski nakon tako važno i velikog i dramatičnog pokrivanja ove teme, koliko je praščića usmrćeno ili eutanazirano? Ko zna? Koliko? 3%. Bravo. A koliko je to praščića? Zna li iko? Niko ne zna. E, vidiš kako mi je drago. Ovo vam je jedan sabor mladeži koji ćete pamti. Znači, ne zna niko. Pazite ovo, medijski 13% ljudi prati afričku svinjsku kugu. Ljudi koji bi trebali pratiti političke teme, ne zna niko startnu poziciju. Znamo da je 3% od ovih ili 147, ili 900, ili 800. Škrto, krivo. Gledajte, niko ne zna. I sad pogledajte ovo. I sad vi morate tumačiti vašima koji se ne bave politikom temu koja dominira eterom. Basics, temelji, 35 tisuća. Zašto ovo govorim? Zato što se mogao steći dojam da ih je od tih 800 tisuća na početku potamanjeno barem 500 tisuća. Je li istina to? Je li barem to dojam koji dijelite? Je li je ili nije? Recite mi. E, to je jako važno. Sad, zašto ja ovo govorim? Dakle, vi ste politički angažirana mladež u političkoj stranci. Imate važnu političku temu u kojoj neki potpuno efemerni akteri, nebitni za bilo što se tiče afričke svinjske kuge, trče po Slavoniji, glume dušebrižnike o hrvatskom seljaku, među njih se ubacuju ekstremističke skupine, mediji čekaju hoće li zatrest HDZ u Slavoniji, afrička svinjska kuga i prosvjed. To je politički kut ove teme. Je li točno? Je li imate dojam, mi svi treperimo, tresemo se i ne znamo ima li nas više u Slavoniji. Je li to bila bit medijskog praćanja ove teme? Je li je ili nije? Ajmo sada realnosti. Dakle, razlika između onih koji upravljaju odgovorno i ljudi koji u načelu ne znaju ništa o temi ili nešto i nauče od šaptača i onda gledaju kako iz nekog svog kuta tu temu predstavljati javnosti na način da oni su kao branitelji malog čovjeka seljaka, a zločesti HDZ ili Zagreb strašno nešto protiv slavonskog seljaka. To je kut oporbe. One iste dvije, lijeve i desne koje sam vam govorio. A šta je istina? Imate ministarstvo, vladu, veterinarski institut, državni inspektorat, veterinarski fakultet. Ljudi koji su išli u školu, radili, postupno se dizali u svom profesionalnom i stručnom usavršavanju da bi došli na upravljačka mjesta i znanstveno obrazložili fenomen bolesti koja, nažalost, nije samo hrvatska, bolest koja danas postoji u 24 europske zemlje, virus kojeg ne vidimo, pa pređe granicu, a ne zna da je prešao, pa on danas postoji u Mađarskoj, u Italiji, u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Rumunjskoj, u Bugarskoj, u Grčkoj, u Baltičkim zemljama, postoji. I gle, bolest za koju nema lijeka, ne možete ga kupiti nigdje, i nema cjepiva. Nema. Nema. Ima nešto u jugoistočnoj Aziji što niko nije registrirao osim njih i ne znamo je li radi. Nema. Ne postoji. Kako se borimo protiv virusa za kojeg nemaš ni lijek, nemaš ni cjepivo? Samo mjerama ograničenja. Ne dopuštaš da zaražene životinje koje neminovno će uginuti od te bolesti i zaraziti one koji su im blizu, ne dođu u doticaj s onima koji nisu zaraženi.
Što radiš? Zoniraš, blokiraš. I nažalost, na onim farmama gdje se virus probio, nemaš druge nego moraš usmrtiti te životinje, eutanazirati ih, skrbiti o njima i zbrinuti ih po propisima, a to znači odnijeti ih u kompaniju u kojoj su vlasnik ministar vanjskih poslova, jer je to jedina kompanija koja se s time bavi. Bila je teza da je afrička svinjska kuga došla tu radi nas, ne bi li Grlić profitirao. Ste vidjeli taj element? E sad, znači to je kontekst, to je case. I sad što mi radimo u 6 mjeseci? Zoniramo, brinemo, zatvaramo, onemogućujemo da se virus širi. A pritom pokušavamo rastumačiti gdje se virus širi. Pazite, virus se nije proširio niti na jednoj velikoj farmi gdje su deseci tisuća praščića, gdje je nivo biosigurnosti najviši, takav da niko od vas ne može uopće pristupiti životinji koja se tovi ili priprema za kasniju proizvodnju mesa koju onda vi jedete ili izvozimo negdje. Ne možete fizički doći ne blizu, nego nikako ne možete ni vidjeti te praščiće. Zato i ne znate da ih je tako puno. Jer je većina njih negdje u takvim uvjetima u kojima nema kontakta s njima. Pa upravo zato da im neko ne bi donio neku bolest. To je cijeli smisao dizanja biosigurnosti. A gdje se širi? Širi se u tradicionalnom uzgoju. Tamo gdje ljudi imaju doma po jednoga praščića. Gdje imaju nivo 1 i 2, gdje je isto malo to onako kao što je nekad bilo. Kad pitate struku, je li to ok? Nije. Neće niko to reći, jer se boji da ih neko ne napadne. Ne dirajte nam našu tradiciju. Ali kad pitate struku, ne bi se ništa trebalo uzgajati u takvim uvjetima. Radi vaše sigurnosti u smislu hrane i onoga što konzumiramo. E sada, što radi zločesta HDZ-ova vlada koja ne voli slavonskog seljaka? Što mi radimo u tom kontekstu? Poduzimamo mjere, ograničavamo, donosimo nekoliko paketa mjera koji a. kompenziraju sve naše seljake kojima je životinja nažalost ili uginula ili morala biti usmrćena. Znači direktnu štetu naknadiš onome koja se dogodila. Dva, mjera da im kompenziraš buduću propuštenu gospodarsku aktivnost dokle god ne budu ponovno u poziciji da uzgajaju svinje za ono što nisu krivi ali im se dogodilo i dobiju novac. Interventne mjere. Čak smo na kraju napravili ovu mjeru gdje smo dali 600 eura svakome ko nije mogao na tradicionalan način obaviti svoje kolinje i pripremiti preradu mesnih proizvoda, okupiti prijatelje, obitelj, nego smo im dali novac da kupe polovice, dovedu ih iz sigurnih dijelova Hrvatske i naprave ono što je tradicija. Čak i to. I još pritom sada odlučili dati im novac za modernizaciju farmi. To jest da i oni imaju onakve ograde i onakav stupanj sigurnosti koji je nalik ovim velikima koji vi nikad ne vidite, pa ne znate koliko je praščića. Sve elemente smo napravili. I gle čuda, za razliku od prosvjednika i onih ubačenih među njima, bilo političkih ili ekstremističkih, koji su tresli medijski što će se dogoditi sa Slavonijom i sa praščićima, mi napravili plan, poslali ga Europskoj komisiji, komisija ga stručno analizirala, potvrdila, prepoznala da je incidencija sada praktički na nuli, da se epidemija smirila i jučer odbor za bilje, životinje, hranu i stočnu hranu bude takav da prepoznaju naše aktivnosti, komisija nas podrži, a države članice usvoje odluku da možemo ići u takozvano zoniranje, a to znači vratiti svinjokolju u farme gdje je nekad bilo svinjske kuge i omogućiti trženje sa svježim mesom unutar Hrvatske. I ta odluka će biti u službenom glasilu Europske unije idući tjedan. E sad, zašto ovo pričam? Ovo vam je priča i case study o političkoj konzistentnosti, čvrstini i branjenju onoga što radite kad pouzdano znate da ste u pravu. Kad vas neće zatrest
kvazi poljoprivrednici, neće vas zatrest političke stranke koje veze sa Slavonijom nemaju i nećete se preplašiti medijskog drmusanja. Me razumijete što vam govorim? To je politika. Zato ste vi tu. Vi u biti svi želite raditi ovo što vam ja sad govorim da radim. Unatoč napadima na vas, to je bit. Pokažete čvrstinu, gard, odgovornost, ako znate što radite. A znamo što radimo i ne samo to. Sad nagradno kviz pitanje. Koliko smo mi, dok je trajala afrička svinjska kuga, otkrili da imamo više praščića nego što ih je bilo registrirano? Ko to zna? Jel zna iko? Recite vi. Koliko? A, znači vi ste se u biti zabunili. Evo, kolega mladi koji je na početku rekao 147 nije mislio koliko ih je bilo prije, nego koliko ih je novo otkrivenih. E, znači, sad mi je pukao glas, jel? Dobro. Zašto ovo govorim? Znači, mi ne samo da smo ih, nažalost, morali eutanazirati ili su uginuli samo 35.000, nego smo od onih početnih 800.000 otkrili da ih imamo još 150.000. Ali su ovi koji su ih imali zaboravili ih registrirati. Znači, što je poanta i naravoučenje afričke svinjske kuge? Ne da smo ih eutanazirali samo 35.000, nego ih sada imamo 150.000 više nego li otkad je bolest krenula. Jeste dobro ispratili ovo? Znači, ima svinja, ima para za ove koji su nažalost morali dio svinja usmrtiti, a ukupno smo se povećali za 150.000 više, a i dalje rastemo. Ovo vam govorim da, zašto? Da shvatite u što ste se upleli članstvom u političkoj stranci. Da, to je jako važno. Ovo je jako bitno. Vi ste jako mladi ljudi. Ima jedan element koji još nemate, to je životno iskustvo. Njega ne možete steći u mladeži, nego ćete ga steći kasnije kroz senioritet i kroz vrijeme, ali mi je važno da ovo prepoznate kao mali case study što radite kao upravljač koji ima odgovornost da priču odvede od A do Ž na zadovoljstvo svih. Sad pazite šta je poanta. Koji je bio zahtjev prosvjednika? Šta su oni htjeli u ovom periodu? Sjećate toga? Znate što je bilo? Evo, tu je kolegica iz Slavonskog Broda. Oni su htjeli da se mi malo pravimo nevješti. Da kažemo, batalit ćemo propise naše europske, pustimo da mi to što imamo pokoljemo, prodamo i ako ne bude nikome ništa dobro, a ako se zaraza proširi, brinit će se vlada. Shvaćate bit ovoga. E sad, umjesto da smo tome popustili u nekakvom pritisku, ajde, to su naši ljudi, nije lako i tako dalje, mi smo zadržali liniju. Ozbiljnu, odgovornu, uređenu, ponašali se kako treba, mjerama doveli virus na nulu, držali točno koliko treba, dobili prihvaćanje naših mjera na europskoj razini, jer nismo sami, kompenzirali ove koji su imali štetu i sada vratili priču na tradiciju i na trženje svježih mesa. To vam je uspješan case study. Ja tu zahvaljujem Mariji, ministrici, koja je pretrpila velike muke u političkom smislu, ali smo zajednički došli do rješenja. To je ono što sam ja htio reći, malo dulje nego što sam mislio na početku, ali kad sam vidio koliko vas je puno, nisam skužio dok nisam se popeo gore, odlučio sam da budete svjesni toga i da vas potaknem da u ovoj godini izbora, koja je iduća, budete maksimalno angažirani, da budete vidljivi, da se zna. Znači, ja bih volio kao predsjednik HDZ-a, kad upalim naše društvene mreže, shvatiti, vidi koliko nas je. Ej, a to mogu samo vidjeti ako mi se javljate. Slabo se javljate. Nemate kad. Sigurno niste na mobitelu jedno dva sata po danu. Smijete se, da. Ovo je ogromna kritika vama svima. Do jednoga, tu osim njega. Evo, zamjenik predsjednika HDZ-a vam je najagilniji na društvenim mrežama da podržava politiku vlade. Hey.
A sad, ako i vi budete jednako dobri na idućem saboru, možda i vi postanete zamjenici predsjednika mladeži. Hvala vam puno i sretan Božić.